Postoji jedna rečenica koju većina ljudi izgovara cijeli život, a da ne shvata da ih ona polako uništava. Ta rečenica nije uvreda, nije laž, nije ni slabost na prvi pogled. Ta rečenica glasi: nema veze, može. Ljudi koji je često izgovaraju misle da su dobri, misle da su fini, misle da su moralni, ali stvarnost je brutalno drugačija. Svaki put kada kažeš da, a u sebi ostiš ne, ti učiš svijet da te ne poštuje. Ne odjednom, ne glasno, ali sistematski. I danas ćemo pričati o jednoj istini koju niko ne voli da kaže naglas. Ljudi ne poštuju dobrotu bez granica. Poštuju jasne granice. Ako si ikada imao osjećaj da te ljudi koriste, ako si ikada osjetio da daješ više nego što dobijaš, ako si ikada bio dobar, a opet zanemaren, ovaj video je za tebe. Zašto je riječ ne toliko teška ljudima? Riječ ne je kratka, 2 slova. Ali za mnoge ljude psihološki je teža od kamena. Zašto? Zato što većina ljudi ne odbija zahtjeve. Oni odbijaju strahove. Strah da će ispasti sebični. Strah da će povrijediti druge. Strah da će biti odbačeni. Strah da će izgubiti ljubav, posao, status, mir. Ali ono što rijetko shvate jeste sljedeće. Svaki put kada iz straha kažeš da, ti sebe stavljaš ispod drugih. A svijet vrlo brzo nauči hijerarhiju. Nevidljivi ugovor koji potpisuješ kada stalno govoriš da. Postoji nevidljivi ugovor koji se potpisuje bez papira, bez potpisa, bez svjedoka. Ugovor glasi ovako: ja ću se prilagođavati, ja ću popuštati, ja ću se žrtvovati, a za uzvrat možda ćeš me voljeti. Problem? Druga strana nikada nije potpisala taj ugovor. I zato se dešava sljedeće. Ti daješ više, oni očekuju još. Ti se umaraš, oni se navikavaju. Navika je opasnija od nepravde. Zašto dobri ljudi često budu najviše korišteni? Ovo je neprijatna istina, ali mora se reći jasno. Dobrota bez granica se u očima mnogih ljudi ne doživljava kao vrlina, već kao dostupnost. Dostupan znači uvijek tu, uvijek može, uvijek razumije, uvijek oprašta. A ono što je uvijek dostupno, gubi vrijednost. Ne zato što ti nemaš vrijednost, nego zato što je ne braniš. Poštovanje ne dolazi iz ljubaznosti, već iz jasnoće. Ljudi često miješaju pojmove. Ljubaznost, poštovanje. Ljubaznost je ponašanje. Poštovanje je percepcija. Možeš biti vrlo ljubazan, a da te niko ne poštuje. Ali gotovo je nemoguće da te poštuju ako nisi jasan. Jasna osoba zna gdje počinje, zna gdje završava, zna šta prihvata, zna šta ne prihvata. Riječ ne je granica. Granica je poruka. Poruka stvara poštovanje. Zašto te ljudi testiraju? I zašto to nije slučajno? Svaki odnos ima fazu testiranja. Na početku, ljudi testiraju tvoje granice. Ne zato što su loši, nego zato što ljudski mozak traži strukturu. Testovi izgledaju ovako. Možeš li ovo samo ovaj put? Ma nije to ništa. Znaš da bih ja to za tebe. Ti si jedini koji me razumije. Ako popustiš, test se ponavlja. Ako opet popustiš, postaje standard. I tada više ne traže dozvolu. Tada očekuju. Najveća laž o postavljanju granica. Najveća laž glasi: ako postavim granice, izgubit ću ljude. Istina je suprotna. Izgubit ćeš one koji su te koristili, one koji su profitirali od tvoje slabosti, one koji su voljeli tvoju dostupnost, ne tebe. A zadržat ćeš one koji te poštuju, one koji te vide kao osobu, ne resurs, one koji mogu podnijeti tvoju snagu. To nije gubitak, to je filtriranje. Zašto se nakon riječi ne osjećaš krivim? Krivica nakon ne nije znak da si pogriješio. To je znak da si prekinuo stari obrazac. Ako si godinama bio onaj koji ugađa, popravlja, spašava, smiruje, tvoj nervni sistem je naviknut na tu ulogu. Kada kažeš ne, tijelo reaguje. Napetost, nelagoda, sumnja. Ali to nije opasnost. To je odvikavanje. Tiha moć ljudi koji ne objašnjavaju svoje ne. Jedna od najjačih psiholoških pozicija je ova. Reći ne bez dugog objašnjenja. Ljudi koji stalno objašnjavaju, traže odobrenje, mole za razumijevanje, brane se. Ljudi koji kažu ne, to mi ne odgovara, i stanu šalju jasnu poruku, moje granice nisu predmet rasprave. To stvara autoritet.
Mirni autoritet. Razlika između agresivnog i mirnog ne. Postavljanje granica ne znači biti grub. Ne znači vikati. Ne znači ponižavati. Postoje dvije vrste ne. Reaktivno ne iz bijesa, stabilno ne iz samopoštovanja. Stabilno ne, nema objašnjavanja, nema drame, nema krivice, samo jasnoća. Zašto ljudi počnu više da te cijene kad prestaneš biti dostupan? Kada prestaneš biti stalno dostupan, tvoje vrijeme dobija vrijednost, tvoje prisustvo se primjećuje, tvoje riječi imaju težinu. Ne zato što si se promijenio u lošu osobu, nego zato što si prestao biti predvidljiv u popuštanju. Predvidljivost ubija poštovanje. Postavljanje granica u porodici, najteži dio. Porodica često najteže prihvata granice. Zašto? Zato što su navikli na staru verziju tebe. Kada se promijeniš, oni to zovu sebičnošću, bezobrazlukom, promjenom na gore. Ali to je samo otpor promjeni dinamike. Ako ne postaviš granice u porodici, nigdje drugo nećeš moći. Postavljanje granica u ljubavi. Ljubav bez granica nije ljubav. To je zavisnost. Zdrava ljubav poštuje ne ucjenjuje emocijama, ne kažnjava distancom. Ako tvoj ne izaziva bijes, manipulaciju ili šutnju, to nije ljubav, to je kontrola. Postavljanje granica na poslu. Na poslu ljudi koji ne postavljaju granice dobijaju više obaveza, manje priznanja, istu platu. Ne zato što su najbolji, nego zato što su najpogodniji. Profesionalno ne nije slabost, to je strategija opstanka. Kada ne postane identitet, a ne alat. Važno upozorenje, ne nije oružje, nije zid, nije kazna, to je alat. Cilj nije odbijati sve, cilj je birati svjesno. Zdrava osoba zna reći da kada želi, ne kada mora i razmislit ću kada treba vrijeme. Završna istina koju malo ko prihvata na kraju, istina je jednostavna i teška. Ljudi te neće tretirati onako kako ti želiš. Tretirat će te onako kako im dozvoliš. Riječ ne nije zid između tebe i svijeta. To je linija koja čuva tvoje dostojanstvo. Kada naučiš da stojiš iza svog ne, svijet će naučiti gdje stojiš ti. Poštovanje ne dolazi kad se svima svidiš. Dolazi kad prestaneš izdavati sebe. Zadrži ovu prednost, zaprati i primjeni već danas.